Gradska knjižnica Pula još jednom obilježava Bloomsday, dan posvećen liku i dijelu irskog pisca koji je u Puli živio krajem 1904. i u prvoj polovici 1905. godine. Bloomsday je popularan naziv za 16. lipnja, dan kada je James Joyce upoznao svoju životnu družicu Noru, i upravo mu je to bila inspiracija da radnju svog romana Ulix smjesti upravo u taj dan. A što se sve organizira povodom Bloomsdaya, reći će nam Iva Lanča Jaglić iz Gradske knjižnice Pula. Ovo je 10. recimo jubilarna godina kako se u Puli obilježava Bloomsday. Izrazito nam je drago da smo i ove godine uspjeli organizirati program, s obzirom kakva je bila situacija u najavi prije mjesec dana, još uvijek sve je bilo nekako neizvjesno, tako da nas evo jako veseli da nastavljamo sa našim Bloomsdayem. Započeli smo već 1. lipnja, raspisali smo jedan fotonatječaj koji je otvoren do kraja mjeseca, odnosno do 30. lipnja. Evo, ovom prilikom još uvijek pozivam sve zaljubljenike u fotografiju, amatere, slučajne prolaznike, profesionalce, da fotografiraju našu prekrasnu Pulu, vizure, posebne nekakve detalje i pošalju nam na natječaj. Svi uvjeti natječaja napisani su na našoj internetskoj stranici, tako da evo svako može pogledati. Javite se, pozivamo stvarno svih, neovisno o dobi i neovisno o mjestu prebivanja, tako da evo prijavite se. Ovaj 16. lipnja koji je danas, odlučili smo obilježiti sa jednim našim virtualnim programom koji smo započeli na ovu noć knjige. To je video pričaonica, odnosno video priče. Klikni da ti nešto ispričam na našem YouTube kanalu. Sljedeća 3 dana pričat ćemo malo priča koje su vezane za Jamesa Joyce-a. Specifične su jer su one u stvari radovi koje su djeca slala na prethodne natječaje koje smo imali također na Bloomsdayu 2016. godine i 2019. godine. Tako ćemo malo predstaviti što su naša djeca izmaštala i ispričala o Jamesu Joyce-u u Puli. Cijelu priču završavamo u petak jednom radionicom u Šijanskoj šumi u suradnji sa udrugom Pikolitere Moti, s kojima evo, jako često surađujemo i jako nam je drago što možemo podržati naše suradnike da se uključuju ovakve neke manifestacije. Financijska potpora za održavanje manifestacije Bloomsday i ove je godine stigla od grada Pule i Ministarstva kulture Republike Hrvatske.